Sve ok? Evo, dobro dan svima. Hvala što ste još jednom došli danas na konferenciju za medije. Ovaj puta povodom građanskog odgoja i obrazovanja u zagrebačkim školama. Naime, upravo smo održali sastanak sa Institutom naravno za društvena istraživanja, te isto tako sa Svjetskom sveučilištem u Rijeci, odnosno sa Centrom za studije mira i konflikata sveučilišta u Rijeci. Kad kažem mi, mislim tu na gradsku upravu, ali isto tako i na gradske zastupnike, SDP-a i Možemo, znači nas kao gradske vlasti u gradu Zagrebu. I prvo bi odmah na početku rekao što se dešava povodom onih najava vezano za uvođenje građanskog odgoja i obrazovanja kao izvan nastavne aktivnosti u zagrebačke škole. Mi smo to najavili još u rujnu i da ćemo pilotirati program gradskog odgoja i obrazovanja kao izvan nastavne aktivnosti u osnovnim i srednjim školama. Povjerili smo izradu kurikuluma za taj program u povjerenstvu koje se redovno sastaje i radi na tome, te aktivnosti idu po planu. Prijedlog kurikuluma bi trebao biti gotov negdje u veljači, a onda ide poziv školama da se prijave za sudjelovanje u pilot fazi. Uvođenje programa i jedno stručno usavršavanje nastavnika će isto tako biti povjereno izvoditeljima koji će biti odabrani na temelju javnog poziva. I ajmo reći da će neko mini pilotiranje biti ove školske godine u nekoliko osnovnih škola, a u punom smislu te riječi u 30 škola bi krenuo pilot tijekom sljedeće školske godine, znači još ove kalendarske godine. Međutim, to je sve vezano za građanski odgoj i obrazovanje kao izvan nastavnu aktivnost. Međutim, ono što mi je posebno drago i o čemu smo imali sastanak u ovih posljednjih sat vremena i gdje smo dogovorili suradnju, jest građanski odgoj i obrazovanje ili zapravo kao fakultativni predmet, odnosno grad Zagreb, pored ovih aktivnosti koje sam već naveo, uključuje još jedan važan program za građanski odgoj i obrazovanje, a to je program koji se zove Škola i zajednica ili ti ŠIZ. I taj program su koncipirali Centar za studije mira i konflikata sveučilišta u Rijeci i Prva riječka hrvatska gimnazija gdje se već pilotira zapravo taj program u Rijeci, te Institut za društveno istraživanje u Zagrebu zajedno sa suradnicima. To je nešto što, evo, danas smo slušali i prve komentare učenika koji prolaze taj program i moram reći da su učenici Prve riječke hrvatske gimnazije više nego oduševljeni sa tim programom i jedno čekamo da taj program dođe i u zagrebačke škole. Znači, još jednom riječ je o programu fakultativnih predmeta za razliku od izvan nastavne aktivnosti. Znači, ovo je sad drugi program koji želimo uvesti u zagrebačke škole. On je namijenjen učenicama i učenicima drugih i trećih razreda srednjih škola sa satnicom od 70 sati. Izvan nastavna aktivnost, kao što sam ću rekao, je i za osnovne i za srednje. Više ćemo se u ovom stadiju fokusirati na osnovnu školu. Kurikulum za ovaj program je već izrađen. Biće uskoro predstavljen i predstavnicima srednjih škola u gradu Zagrebu. Znači, uskoro ćemo imati sastanak sa ravnateljima, odnosno predstavnicima srednjih škola u Zagrebu, kako bi vidjeli koliki je interes za uvođenje tog pilotiranja u sljedećoj školskoj godini, kako bi sve pripreme krenulo na vrijeme i vezano za obrazovanje i edukaciju nastavnika i ostalih, kako bi to krenulo.